razlog za brigu, je li to nešto što je vas zabrinulo, imate li potpuno informacije? Pratim ja to i znam o tome cijelo vrijeme od načelnika i vojnih zapovjednika. To su nažalost stvari koje se događaju, posebno u ovako jednom psihološki uzdrmanom periodu, kao nakon godinu i pol dana izolacije i života u nenormalnim okolnostima. Vojnici su ljudi kao i svi drugi, imaju obitelji, imaju svoje probleme, imaju neki svoje dugove. Znam dosta o stvarima koje su se dogodile, o tragedijama koje su se dogodile u zadnje vrijeme i pričekat ću još malo prije nego što kažem svoj sud o mogućim uzrocima ovakvih tragičnih događaja, ne samo kad su u pitanju vojnici. Postoje li neka povezanost između njih, u smislu, dakle, kauzalna povezanost između slučajeva ne postoji. Ali moguće je da postoji povezanost sa nekim elementima socijalne patologije i poremećaja koji postoji u vojsci i izvan vojske. A što ste mislili pošto? Reći ću vam kad prođe još neko vrijeme. Iz ministarstva kažu da statistički to ne bi trebalo biti zabrinjavajuće, jer da je broj suicida manji nego generalno populacija. Tu su u pravu, međutim vojska je vojska, ona privlači pozornost. Mislim da je to što je priopćilo ministarstvo razumno i utemeljeno i takve stvari se događaju, ali kad se nešto tako dogodi u vojsci, doduše na ovaj zadnji slučaj na razini vojnikinje, ali ona je također pripadnica oružanih snaga, to naravno privlači pozornost i podiže obrve javnosti. Jeste li možda tražili podatke da se usporedi koliko je taj broj samo u morku, a ne da se uspoređuje sa stanjem društva? Dakle, broj suicida u ovoj godini, nažalost, sa brojem takvih slučajeva prošle godine. Dakle, ta usporedba koju je dalo ministarstvo je relevantna. Jer MORH je, dakle, sustav MORH-a i oružanih snaga, a oružane snage broje tisuće i tisuće pripadnika, je jedan velik uzor. Dakle, ne radi se o nekakvoj maloj komuni, radi se o tisućama i tisućama ljudi, tako da je statistika relevantna. Dakle, i ti postoci su na razini opće populacije, odnosno niži nego opće populacije. Jeste li možda... A ne mogu baš biti na nuli, ne? Je li vas nešto možda do sada što smo doznali o tome, mislite na smrtne slučaje? Za sad ne. Ali imamo i ovaj slučaj s kokainom, dakle. To je drugo. To je malo kompleksniji slučaj, to neću komentirati sad. Dobro, ali što možemo reći, koji su razlozi, rekli se u priopćenju, kažu COVID, isto govori se ovisnost, mislim. Pričekamo da istraga završi. Objašnjenje MORH-a, dakle, da oni nisu koristili drogu za vrijeme službene dužnosti, nego... Pričekamo da istraga završi. Pričekajmo da istraga. Ali drži li tako objašnjenje? Pričekajmo da istraga završi. Dobro, što do sada znate? Što možete? Znam puno, pričekajmo da istraga završi. Jesu li to trebali možda znati zapovjednici spriječiti vojno sigurnosno-obavještajna agencija? Pričekajmo, ko vam kaže da nisu. Pričekajmo da istraga uđe u zreliju fazu. Znači li to da ukazuje na mnogo veći problem, da je to možda rašireno neko? Pričekajmo još koji tjedan. Ima li jedna informacija koja se može reći u ovom trenutku koja bi ipak osvijetljena na neki način? Ima, ali ne mogu o tome govoriti. Da, mislim, dakle, nema. Koja se može javno reći. Pričekamo da istraga. Vjerujete li onome što ste do sada čuli u ovom slučaju, njihovim obećanjima? Ne, nije iz MORH-a, iz oružanih snaga, od vojske. Da, to je moj izvor informiranja, vojska. Dakle, vojni zapovjednici i načelnik glavnog stožera. Ja upravljam, odnosno nadležan sam i za vojnu sigurnosno-obavještajnu agenciju i vrhovnog sam zapovjednik vojske. O tome što znaju oni i njihovi zapovjednici, to znam i ja. U realnom vremenu. I MORH, naravno, i MORH, ali ja informacije ne dobijem od MORH. Zato ja se pitam, drži li vodu objašnjenje MORH-a da oni nisu drogu koristili na dužnosti nego u slobodno vrijeme? Nemam komentara. To uglavnom se slažem sa onim što je MORH. Je li ovo velika sramota? Što? To je nezgodno, međutim, sramota je, katastrofa je kada vojnici počine, recimo, ratni zločin, što se nije dogodilo. I nije se događalo u Hrvatskoj vojsci, osim iznimno, i to vrlo davno. Prema tome, nije to sramota, to je sastavni dio života, devijacija života. Za to se naravno odgovara i to se nosi svoje posljedice. Dakle, oni tko se tako ponaša, za to odgovara. I nećemo biti uvoljni. Pratite li ove